Pozdrav Vago, kako si? Dobrodošla na kanal i na svoje čitanje Vago. Povezat ćemo se s tvojim energijama za ove dane. Podsjećam te da su ovo opća čitanja, pa ću te zamoliti da uzmeš ono što rezonira i primjeniš na svoju situaciju. Ono što ne rezonira pustit ćemo da ode. Povezat ćemo se s vilama Vago, da vidimo što trebaš znati. Ne zaboravi provjeriti svoj lunarni znak i svoj poznak. Oni ti uvijek dopuštaju da vidiš nešto više od onoga što se na prvu može vidjeti. Hvala Vago, hvala od srca što si ovdje, na povjerenju, na svim porukama ljubavi koje mi ostavljaš u svojim čitanjima i na pretplati Vago. To je vrlo važno kako bi kanal nastavio rasti i kako bismo mogli dopreti do više Vaga. Hvala ti od srca. Idemo vidjeti što nam kažu vile. Ova prelijepa energija koju danas želim podijeliti s tobom, da vidimo dobro sam štapova, paš pentakle i karta mlađeničara. Jako snažno Vago, čestitam ti. Ako si imala nedoumica oko ove energije, oko ove tako dobre energije, imaš kolo sreće. Pa Vago, ne znam što si se opustila, ali ono što ti mogu potvrditi jest da dolaze trenuci velike svjetlosti, velike slave, velike harmonije. Vidiš li sav ovaj vatromet, kao da Božić dolazi ranije. Pa, osjećam da bi se trebala pripremiti za veliki događaj, za brojne događaje koje se počinju odvijati u vašim životima. Najviše istovremeno, nije kao da je to eksplozija vijesti, to je eksplozija novosti. Dakle, sve se događa istovremeno i to su događaje iznenadne promjene koje su izuzetno pozitivne i ugodne za tebe. Govori mi o preseljenju, govori mi o kraćem putovanju zbog posla, putovanju radi susreta s nekom osobom. Jedna osoba može stići u tvoj život, dakle, može doći izvana, vrlo iščekivana komunikacija, deblokada pred određenom situacijom koja ima veze s novcem, studiranjem ili poduzimanjem nečega jer nisi imala odgovor, jer ti se nisu javili, jer ti nitko nije prišao da ti bilo što kaže. I to se doslovno mijenja jer osam štapova čini mogućim da primiš vrlo dobre vijesti u vezi s poslom, promaknućem ili nečim što se odnosi na tvoj osobni rast. Svi oni planovi koje si osmislila na fokusiran, organiziran i usredotočen način razvijat će se uz mnogo uspjeha. Ako ti je trebao poticaj za početak, dolazi uz 8 štapova jer može značiti i da, možemo početi. Kao da primiš poruku i kažu ti Vaga, kreni s tim. A pokretanje s tim znači onu veliku ekspansiju koju donosi paš pentakla, konkretan element koji ti treba da riješiš situaciju koja je bila zakočena, konkretan element koji ti je trebao za pristup posebnom mjestu, konkretan element koji ti je trebao da zauzmeš to radno mjesto, da uspiješ upisati taj studij, da imaš tu financijsku mogućnost za početak na tom poslu. Isto vrijedi ako nisi imala posao, kao da te već dugo nisu zvali s posla ili su te zvali s posla koji te nije u potpunosti uvjerio. Vidim mnogo stvari koje se pojavljuju odjednom sve istovremeno, ali ti ćeš imati pravi uvid u to kako primiti najbolje za rješavanje situacija koje trebaš riješiti i u njima pronaći asertivno rješenje. Što želiš da ti kažem? Imaš mađioničara, imaš kolo sreće. Dugo Vaga nije imala ovako dobro čitanje, osim toga nije uobičajeno vidjeti ovo, jer imaš mađioničara i imaš kolo sreće. Mijenjati se sudbina, mijenjati se život. Možeš postići puno više nego što si očekivala, a iznad svega puno više nego što si do sada zacrtala, čak i ako si o tome razmišljala vrlo detaljno. Postupila si vrlo dobro, napravila si stvari izuzetno dobro. Zato se vidi da te život nagrađuje u velikoj mjeri. Uzimaš uzde svog života u svoje ruke i stvaraš nešto drugačije, razmišljaš vrlo dobro. Mislim da si u osi s kreatorom tema dženičar jako povezuje s božanskom voljom i možeš manifestirati ono što trebaš da postigneš uspjeh. A kolo sreće nam govori o promjeni ciklusa. Danas se možeš osjećati potišteno ili kao da završavaš ciklus, ali kolo se okreće u tvoju korist. Ti se penješ na tu promjenu, na stalnu promjenu životnog tijeka i tamo očito shvaćaš da su kašnjenja završila. Ako ti je ostala nedoumica s 8 štapova, jer ćeš se kretati, kretat ćeš se. Puno kolo sreće te vodi na mjesto ravnoteže, na mjesto harmonije prema iznenadnim i neočekivanim prilikama. I povoljnim. Možda putuješ ili kupuješ nešto što je i tebi osobno vrlo važno.
jer nam ponekad ove karte ovako posložene govore i o stjecanju nečega značajnog što uistinu čini veliku razliku u tvom životu. Ili poklon, ili situacija koja dolazi od tog 8 štapova koja mijenja tvoju stvarnost u potpunosti jer imaš dvojku pehara. Netko je zaljubljen u tebe ili će se zaljubiti u tebe vrlo brzo. Ili si se ti zaljubila u neku osobu i ta ti osoba s ljubavlju uzvraća jer postoji nešto vrlo ozbiljno što će ti predložiti kako biste krenuli naprijed s tom vezom. Ne odustaj od situacije koja bi mogla biti blokirana, ne odustaj od situacije s osobom o kojoj ti govorim, od veze koja bi mogla biti pomalo neuravnotežena, neharmonična, jer sve se mijenja. I kao što sam ti rekla da si dolje sutra bi mogla biti gore i ponovno se povezala s ravnotežom i s promjenom i sa stvaranjem života kakav želiš oko ove osobe koja bira tebe, a ti biraš nju slobodno u iščekivanju budućnosti. Ta osoba očito ima određenu bazu vrijednosti kao što imaš i ti i u međusobnom dogovoru razgovarat ćete, rekapitulirati i ići naprijed. Sada može biti i da vaga primi potpuno neočekivan prijedlog koji donosi kolo sreće, gdje te netko želi upoznati, želite početi gledati kao partnera, a ti tamo također daješ priliku toj osobi i daješ priliku sebi i život te iznenadi vezom punom ljubavi, ali i strasti, jer postoji as štapova. Ono što ti mogu potvrditi je da u narednim danima ispunjavaš jednu od svojih najvećih želja koja te povezuje s osobnim rastom, ali i s emocionalnom strašću. Može biti s ekonomskom ekspanzijom, da, ali ovdje vidim da je vrijeme za djelovanje na temelju vrlo duboke želje. Vrijeme je za djelovanje iz hrabrosti, odlučnosti i odvažnosti, jer jedan od tvojih najdražih snova upravo se manifestira. Može se dogoditi da se pojave i izvrsne prilike za posao, pogotovo za onu vagu koja je dobila nešto polovično ili nije bilo ono što je očekivala i bila je prijavljena za nešto drugo. Život će te iznenaditi mnogim promjenama vagom. Možda su potpuno neočekivane u načinu na koji se odvijaju i pomalo te prilagođavaju jer će se pojaviti druge promjene, koji očito imaju veze s ovima u drugim područjima tvog života, ali su potrebne da bi se to dogodilo na tako značajan i koristan način kako će se tebi dogoditi. Sada pripazi, jer as štapova je karta koja dolazi nabijena strašću i entuzijazmom te poticajem za kretanje naprijed. I ako govorimo o tome da u vašim životima već postoji osoba, situacija se može promijeniti približavanjem te osobe, navaljivanjem s tim osjećajem, borbom za vagu, kretanjem naprijed, jer postoji kolo sreće i sudbina može da podijeliti. U tvom čitanju postoji velika iscijeliteljska moć. Svatko će znati hoće li je prihvatiti ili će se suočiti sa životom s novom osobom koja također ima želju ići naprijed u vezi koja je očito tako duboka, tako vrijedna i tako predana kao što se vidi u ovom čitanju. Ovdje postoji veliki znak. Mađarića nam govori o velikom da poslu, da obvezi, da promjeni, da putovanju, da selidbi, da vijesti ili komunikaciji, da pozivu ili putovanju, da vezi ljubavi. Dakle, vago, tvoje čitanje je prekrasno i kao što ti kažem, rijetko se vidi nešto tako jasno i nevjerojatno kao ono što ti se pojavljuje u energiji. Nastavljamo rasti, nastavljamo se širiti na osobnoj razini, a također i s fokusom prema onome što bi moglo biti velika ekspanzija u budućnosti, napredak i prije svega obilje na svakom koraku koji napraviš. Možda počinješ odlaziti na druga mjesta, ali mogu ti potvrditi da ćeš pronaći mogućnost da pustiš korijenje, da posadiš, dakle pustit korijenje ako govorimo o poslu ili vezi ili također ako počneš raditi ili ti ponude posao, project. Drugu vrstu pitanja u tvom životu koja te tjera da osjetiš rast. Mogu ti potvrditi da ćeš biti u pravom trenutku i da ćeš se od prvog dana povezati s onim što će ti ponuditi. Osjećam da postoji osoba koja bdi nad tobom, bdi nad tvojom sigurnošću. Moglo bi biti da ta osoba nije na ovom svijetu i da je poput tog anđela čuvara vage. Osjećam da bi to moglo biti otac, djed vage. Ovo će biti za neke, za druge neke. 7 štapova je trenutak u kojem će se vaga osjećati mirno, spokojno i uravnoteženo, prije svega na mentalnoj razini. Ostavljaš mentalne terete, ostavljaš mentalni stres koji ti je prouzročila situacija koju očito rješavaš.
7 štapova je karta gdje se čovjek može osjećati kao da se još uvijek treba braniti od vanjskih napada ili od vlastitih ograničavajućih misli ili misli straha. Kako mi dobro ide, ovo nije stvarno, ovo ne može biti istina. Pa, oslobodi se tih misli, zapamti da ako si na povlaštenom mjestu, na mjestu si pobjede. Postigla si to na pošten način. Nisi kriva što ti je taj posao došao. Da, očito si ga potaknula, ali nije stvar u tome da si htjela nekoga pregaziti. Isto kao i to da se ta osoba zaljubi u tebe, da se ti zaljubiš u tu osobu, da se ta osoba bori za tebe, bit ćeš predmet zavisti, bit ćeš predmet ljubomore. Dakle, ostani na oprezu. Zadrži defenzivni stav uz aktivno, proaktivno držanje, ne iz ega, ne iz zavisti ili ljubomore, već zadržavajući gracioznost i diplomaciju koja te inače karakterizira, zar ne? Jer ono što zarađuješ je pošteno i mogu te uvjeriti da ćeš biti zadivljena svime što dolazi. Istina, Vago, čestitam ti. Idemo vidjeti što nam poručuju arkanđelice. Dobro, tvoj element moći je vatra. Promatraj mudrost vatre i poveži se s moći transformacije i katalizacije procesa. To možeš učiniti kroz ono što bi bio plamen svijeće. Potrebna ti je ova energija kako bi zapalila iskru svog duha strašću i entuzijazmom. Već ti je daju jer tu imaš as štapova i imaš 8 štapova. Ako ti je nedostajala ova iskra, ovdje ti je daje tvoje čitanje. Znam da se osjećaš bezvoljno i zato ti želim predati energiju ljubičastog plamena kako bi transmutirala letargiju i negativnost u motivaciju, užitak i čistu vitalnost, što je ono što dolazi za tebe, što sam ti upravo rekla u čitanju. I arkanđelika Amatista to potvrđuje, ona ti daje energiju vatre kako bi se mogla osjećati potpuno uzvišeno i impozantno. Oduševilo me tvoje čitanje, Vago, čestitam ti i hvala, Vago, sveg srca zaslužuješ ovo i puno više svakako.